Hvala lijepo. Uvijek infrastruktura je bitna. Vidjeli ste u ovoj godini 2018. najbolje godine hrvatskog nogometa, a i kroz povijest, pa i na svjetskom prvenstvu, uvijek sam, gdje god sam mogao iskoristiti prostor vas medija na svjetskom prvenstvu, govorio da nam treba stadion. Mislim da lokalna samouprava, država i svi ljudi koji mogu pomoći su dobro došli i drago mi je da je i Dinamo dao takav jedan primjer i Hrvatski nogometni savez će uvijek biti uz gradnju bilo kojeg borilišta, da li to bio košarka, vaterpolo, rukomet, mislim da je red došao i na nogomet. Tko bi trebao prelomiti i započeti na kraju krajeva nekakve razgovore na relaciji HNS i Hajduk, jer ovako prebacivanje s jedne na drugu stranu može zapravo trajati i vječno. Hvala vam. Pa mi kroz povijest, ako se sjetimo i prvih mojih godina, prvog mog mandata, bili smo u Splitu i uvijek smo bili za utakmice u Splitu. E sad, prepuštam vama i svakom navijaču. Vidjeli ste da građani Splita, cijele Dalmacije bi željeli vidjeti hrvatsku reprezentaciju. To je meni vodilja u ovim razgovorima. Možemo ih i pozvati na idući izvršni odbor, ali normalno, nemojmo sa ultimatima. Imamo utakmicu protiv Azerbejdžana da se igra u Zagrebu, imamo Slovačku, Mađarsku, Wales i mislim da ćemo igrati i u Rijeci, i u Puli, i u Osijeku, pa zašto ne bi bio i Split. Eto, samo ćemo vidjeti koji su ti dani, koji su mjeseci, koji su najbolji za te utakmice. Ali isto tako bi volio da stadioni, nemamo ništa protiv Poljuda, da stadioni poprave svoju infrastrukturu i da, kad kažete najljepši stadion, imaju UEFA-ni i FIFA-ni pravilnici koji stadion mora ispuniti da bi se igrale takve velike utakmice. I to morate staviti u prvi plan. Nije samo nečija volja predsjednika ili Županijskog nogometnog saveza, njihovog predsjednika ili predsjednika Hajduka. Puno faktora igra. Vi ste se uvijek hvatali na jednu jedinu, a evo kroz povijest smo vidjeli da, i nadam se da će doći taj dan. Sjećam se prvih razgovora kad sam rekao, evo nek se svih pet utakmica igra u Splitu. Ali nemojmo da se sad vraćamo u prošlost. Imamo 2018. godinu, imamo sve aktere, puno samopouzdanja i nadam se da će u 2019. procjene svih sigurnjaka UEFA, FIFA, koji će dati zeleno svjetlo za taj meč. Hoće li doći možda do preslagivanja nekih snaga unutar HNS-a? Pa mislim da smo imali izbore prošle godine. Mislim da će vrijeme pokazati i da će dati odgovor. I zato molim vas, sačekajte jedno 3 godine. Vrlo rado bi vam odgovorio, ali nisam futurolist da bi vam rekao tko će biti novi predsjednik, tko će biti generalni tajnik ili tko će biti izbornik. Prepustimo to na idućim izborima. Prošle su godine u ovo vrijeme bili izbori i mislim da ste dosta toga fulali, pa evo nadam se da ćete fulati ovaj put. Hvala vam.